izaslanstvo Državnog izbornog povjerenstva predalo predsjednici Republike Kolindi Grabar-Kitarović službene rezultate prijevremenih izbora za Hrvatski sabor u uredu predsjednice sutra u podne počinju konzultacije o sastavljanju nove hrvatske vlade. Prigodan program u Vukovaru povodom obilježavanja Dana policije i blagdana zaštitnika policije Svetoga Mihaela, prikazana vježba interventne policije, izložena i oprema i tehnika koju policija koristi u svakodnevnom radu. Radovi u polju, u tijeku berba kukuruza, klimatski uvjeti ove godine idealni, ipak ratari još uvijek strahuju za cijenu i prodaju. Prvi slavonski MS Walk održan u Vinkovcima, oboljeli od multipla skleroza još jednom upozorili na nužnost ranog uvođenja terapije kod oboljelih osoba. Lijep pozdrav poštovani gledatelji na početku dnevnika Vinkovačke televizije. Izaslanstvo Državnog izbornog povjerenstva na čelu s predsjednikom Brankom Hrvatinom predalo je predsjednici Republike Kolindi Grabar-Kitarović službene rezultate prijevremenih izbora za Hrvatski sabor, a predsjednica sutra u podne počinje konzultacije o sastavljanju nove hrvatske vlade. Hrvatin je novinarima prenio da se na sastanku DIP-ova izaslanstva s predsjednicom govorilo o izbornom zakonodavstvu te o potrebi da se nađu rješenja koja će jamčiti još bolju i transparentniju provedbu izbora. Potaknuo sam to pitanje jer mislim da nam treba predsjednička lobistička pomoć kad izbori završe, vrlo brzo se zaboravi na nesavršenosti i kompliciranosti našeg izbornog sustava, rekao je Hrvatin. Povodom obilježavanja Dana policije i blagdana zaštitnika policije Svetog Mihaela, koji se obilježava 29. rujna, Policijska uprava Vukovarsko-srijemska organizirala je danas prigodan program u Vukovaru. U središtu grada interventna jedinica policije izvela je pokaznu vježbu koju su pogledali vukovarski mališani, ali i ostali građani. Osim vježbe, policijski službenici na štandovima su izložili opremu i tehniku koju koriste u svakodnevnom radu. U Vukovaru jutros policijska potjera središtem grada, no brzom intervencijom policije osumnjičen je uhićen, svladan i sproveden na daljnju obradu. Dio je ovo pokazne vježbe koju je izvela interventna jedinica policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Okupljenim građanima kao i vukovarskim mališanima pokazali su i kako barataju oružjem, ali i kako svladavaju protivnike. Dio je to njihovih svakodnevnih zadaća u zaštiti građana. Perfektno, predobro. Što vam je najbolje? Kad je bilo ono sa štitovima. Jel bi ti jednog dana volio biti policajac? Pa bih. Zbog čega? Zbog snajpera da ih malo izgađam. Što se tebi najviše svidjelo? Kada su se borili. Kad su se onako bacali. Prikaz borbe pozorno su pratile i djevojčice, no one su se ipak malo zabrinule. Malo je zastrašujuće. Zašto? Pa zato što se bacaju na pod i mislimo da ih to jako boli. Kako ističu iz osnovne škole Antuna Bauera, djecu i na satu pobliže upoznavaju s policijskim poslom. Mi u školi naravno da govorimo o policiji iz razloga što je policija neko ko pomaže, ko služi društvu i onda ih učimo da kad prepoznaju policajca da se ponašaju normalno, ako imaju kakav problem da se mogu obratiti. Oduševljeni viđenim u Vukovaru bili su i stariji građani. Super, super, super. Policija nam je spremna na nivou je. Osim vježbe, policijski službenici na štandovima su izložili opremu i tehniku koju koristi interventna policija u radu. Na ovom štandu najveću gužvu pravili su dakako dječaci. Ovo vam je zaštitna oprema za zaštitu od vatrenog oružja, zaštitni prsluk, zaštitna kelerova kaciga sa vizirom i pripadajuće kratko oružje. Plus snajper. Pokazna vježba za građane izložba tehnike u Vukovaru održana je povodom obilježavanja Dana policije i blagdana njihova zaštitnika Svetog Mihaela. Policijska uprava Vukovarsko-srijemska za ovu godinu izabrala je grad Vukovar kao domaćin za centralnu proslavu Dana policije za policijsku upravu Vukovarsko-srijemsku. S ciljem približavanja policijskog posla građanima i djeci. Kroz naše službenike za prevenciju i kontakt policiju nastojimo promovirati da ljudi više i roditelji ne plaše djecu s policijom, nego da je u prvom redu policajac prijatelj i osoba koja će u prvom redu pomoći i građaninu, a i našoj djeci u ovom gradu.
Hrvatska policija danas raspolaže modernom opremom, no još uvijek je najvažniji ljudski faktor, poručuju iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Gdje ulažemo puno u edukaciju policijskih službenika i u njihovu daljnju naobrazbu. Tijekom današnjeg obilježavanja u Vukovaru prisjetili su se policijski službenici svojih kolega koji su dali život za Hrvatsku. 91 policajac poginuo je ili ubijen u Domovinskom ratu, a njih desetorica još uvijek se vode kao nestali. Članovi Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara s medijske konferencije poručili su da zahtijevaju ostavku i javnu ispriku predsjednika Srpskog narodnog vijeća Milorada Pupovca i predsjednika Saveza antifašističkih boraca Republike Hrvatske Franje Habulina. Razlog je, kako su naveli, sramotna proslava ovoga ljeta u Srbu u kojoj su grubo zloupotrijebili djecu, veličali fašistički pokolj nad Hrvatima i slavili osuđeni jugokomunizam. Naglasili su također da su i dječja pravobraniteljica te Ministarstvo znanosti i obrazovanja najoštrije osudili Srpsko narodno vijeće i Savez antifašista Hrvatske, te da je Narodno vijeće Srba podignulo 5 kaznenih prijava protiv Milorada Pupovca zbog financijskih malverzacija te zlouporabe položaja i ovlasti. Informacije o kaznenim prijavama dostavljene su svim relevantnim institucijama i medijima, rekli su vukovarski stožeraši koji su također prozvali voditelja Aleksandra Stankovića, jer tijekom nedavna Pupovčeva gostovanja na javnoj televiziji Stanković svog gosta o ovim, kako su rekli, gorućim temama nije ništa pitao. Kad hrvatske pravne institucije počnu raditi svoj posao, Pupovac će morati dati ostavku, poručili su s medijske konferencije. Zahtijevamo trenutno ukidanje financiranja sramotne obljetnice u Srbu. Nedopustivo je da se proslava pokolja nad Hrvatima uopće održava, a kamoli financira novcem hrvatskih poreznih obveznika. Milorad Pupovac nakon ovog sramotnog čina treba odstupiti sa svih funkcija i povući se kako iz političkog, tako i iz društvenog javnog života Hrvatske. I kao takav nema nikakav legitimitet da uvjetuje budućem premijeru, mandataru, tko će biti ministri u novoj vladi. U nastavku donosimo vijesti iz stranačkog života. Konferenciju za medije održali su HNS-ovci. Analizirajući izborni rezultat stranke, susret s novinarima upriličili su i članovi SDP-a s osvrtom na Međunarodni dan starijih osoba. Zapažen preferencijalni rezultat HNS-ovih kandidata u 5 slavonskih županija na nedavnim parlamentarnim izborima analiziran je na današnjoj konferenciji za novinare održanoj u Vinkovcima s naglaskom na rezultat HNS-ove kandidatkinje u 5. izbornoj jedinici Mirne Krajina Andričević, koja je preferencijalno osvojila povjerenje 1709 građana. S brojem preferencijalnih glasova HNS-ove kandidatkinje u Vukovarsko-srijemskoj županiji ostvaren je rezultat od 10,38%, koliko je Mirna Krajina Andričević osvojila u odnosu na listu Narodne koalicije, čime su, poručeno je, ostvareni zacrtani ciljevi. Taj rezultat je doista dobar i veseli me. S druge strane, moram priznati da sam tužna zato što Narodna koalicija nije polučila bolji rezultat, ali mislim da s ovim brojem preferencijalnih glasova imamo nekakav zalog za nagodinu za lokalne izbore. Međunarodni dan starijih osoba proglasila je Glavna skupština Ujedinjenih naroda 1990. godine kako bi se naglasila važnost osiguravanja životne sredine koja se može prilagoditi potrebama i sposobnostima ljudi u trećoj životnoj dobi. Ovaj dan već tradicionalno i na poseban način obilježava i Forum seniora SDP-a, skrećući pozornost na probleme osoba starijih od 65 godina, kojih je u Republici Hrvatskoj prema zadnjem popisu stanovništva oko 760.000, odnosno gotovo 18% ukupne populacije stanovništva Hrvatske. Ili ako uzmemo nemilosrednu statistiku s druge strane, kaže da nam je populacija stara 41,7 godina, a s druge strane to činjenice da u posljednjih 60 godina smo ostarili za 11 godina. To je svakako jedna alarmantna, zabrinjavajuća činjenica. I u nastavku o populaciji treće životne dobi, Vukovarsko-srijemska županija broji oko 42.000 umirovljenika u kojima brigu vodi Županijski odbor za skrb o osobama treće životne dobi. S ciljem podizanja kvalitete života umirovljenika sazvana je i 18. sjednica odbora na kojoj se glavna riječ vodila o odlascima umirovljenika u Toplice, u Bizovac i Lipik.
Mnogi umirovljenici s područja Vukovarsko-srijemske županije kako na odmor, tako i na mnoga lječilišta odlaze u Srbiju. S ciljem zadržavanja istih u Hrvatskoj, posebice na području naše županije, djeluje Županijski odbor za skrb o osobama treće životne dobi, pružajući im mnoge pogodnosti. Bez obzira što jako loše stojimo financijski, mi ipak pokrivamo i spadamo u prve županije u brigi o osobama treće životne dobi. Usprkos lošoj financijskoj slici u ljetnoj sezoni, sufinancirali su posjete Bizovačkim toplicama za oko 4.500 umirovljenika s područja naše županije. Dolaskom hladnijih dana planiraju se odlasti u toplice u Lipiku. Bile su ovo ujedno i glavne teme održane 18. sjednice odbora za treću životnu dob Vukovarsko-srijemske županije. Briga o tim starijim osoba je možda mogla biti negdje u nekim područjima bolja, ali evo pokušavamo da to na neki način kompenziramo, da idemo zajedno i tako dalje, tako da evo pokrećemo sve moguće akcije sa ovo malo novaca koliko imamo da bi ti umirovljenici i njihov život bio što lakši. Posebnu pažnju ovoj životnoj populaciji pridaje i Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci, uz čiju suradnju ostvaruju mnoge aktivnosti. Tako se i ona posljednja subotnja pokazala kao pun pogodak. Glazbeno-scenski program za starije osobe pripremili su i izveli mladi članovi Crvenog križa. Ono što mi kao Hrvatski crveni križ želimo postići u našem radu, to je olakšati ljudima njihove probleme, zdravstvene probleme, osobama treće životne dobi, ali isto tako pomoći njihovim obiteljima, pogotovo onima koji njeguju nepokretne ili polupokretne osobe. Najavljeno je ovim putem i veliko druženje na Međunarodni dan starijih osoba 1. listopada, na kojem se očekuje oko 1000 osoba treće životne dobi s područja Vukovarsko-srijemske županije, koja inače broji 42.000 umirovljenika, što čini oko 33% ukupnog broja stanovništva najistočnije Hrvatske županije. Ovo je doba godine kada će se često u poljima viđati kombajni. Kraj je rujna pa je vrijeme za berbu rezultata proljetne sjetve kukuruza. U Republici Hrvatskoj u ovoj godini kukuruz je zasijan na 250.000 hektara, čak 100.000 manje nego prije 10 godina. Sve u svemu za sve kulture, pa tako i kukuruz, ova godina bila idealna, no kome će se prodati, za koju cijenu, gdje će na koncu završiti kada se farme zatvaraju i smanjuje stočni fond? Ratari kažu, to je još daleko prognozirati. U Lovasu su krenuli skidati prinose. Tvrtka Arator među prvima je u čije je polje ušao kombajn i počeo brati plodove proljetne sjetve. Biće ga, godina je bila dobra, kažu ratari. Za ovu godinu očekujemo jako dobre prinose kukuruza. Znači, s obzirom na vremenske uvjete koji su vladali, koji su bili optimalni za razvoj cijele godine, očekujemo jako visoke urode. Znači, u prosjeku 20% više nego prijašnjih i dobrih godina i očekujemo rekordan urod za ovu godinu. Jer u srpnju je bilo podosta kiše koja je pripomogla kukuruzu u idealnoj fazi razvoja. Ratari tvrtke Arator ove su godine kukuruza zasijali na površini od 270 hektara, od čega je 70 poslužilo za kukuruznu silažu. Neuputno bi bilo govoriti o cijeni otkupa zrna, jer dosadašnje iskustvo trgovanja nije dalo plodonosne rezultate za one koji najviše rade, a najmanje dobiju. Kad bi bila jednu kunu, to bi bilo jako dobro. Međutim, nerealno je očekivati s obzirom na veliku količinu koja se očekuje, znači veliki urod, nerealno očekivati da će takva cijena se postići. Ali i cijena od 90 lipa po kilogramu bi bila jako dobra. Kukuruza je u Hrvatskoj prije samo 10 godina bilo zasijano 350.000 hektara. Danas ga je manje za 100.000, što znači da je 2016. godine u Republici Hrvatskoj kukuruza zasijano na 250.000 hektara. Danas se priča, ovdje to je istina neslužbeno, ali ono što se priča, to nekada zna biti i stvarno, da bi se kukuruz mogao kretati u 60 do 90 lipa za kilogram, to je katastrofa. I kad gledamo koliko je metar ogrjevnoga drveta, negdje oko 270 do 300 kuna, a onda bolje da naš seljak koji je zasijao kukuruz, a nema ga kom prodati, da se grije sa kukuruzom jer on je visoko kaloričan. Nadaju se ratari da se u peći neće naći rezultat njihova mukotrpnog rada, već na tržištu Hrvatske, a možda i šire, jer ovisno je kakav je urod kukuruza u zemljama u okruženju.
smatram i očekujem od nove hrvatske vlade i Ministarstva poljoprivrede, kada se bude i da se što prije formira, da se sjedne zajedno konačno za stol između proizvođača, prerađivača i kupaca i da se napravi jedan korektan ugovor koji će za sve jednako u toj proizvodnji važiti i da neće biti oštećeni ni jedni. Hrvatska je inače idealni kukuruzni pojas Europe, no što to vrijedi kad se farme zatvaraju, stočni fond smanjuje, a ne postoji nešto u što bi ga se moglo preraditi. Tko će trebati ovaj dobar kukuruz? Po kojoj će se cijeni prodati i gdje će on na kraju i završiti, ostaje za vidjeti. Berba kukuruza tek je započela. Za bolest s 1000 lica, multipla sklerozu, još uvijek lijeka nema, no liječenje oboljelih u razvijenim zemljama uvelike se razlikuje od liječenja u Hrvatskoj. Na sve nelogičnosti i apsurde hrvatskog zdravstvenog sustava upozorilo se još jednom. Oboljeli su poruku poslali iz Vinkovaca sa prvog slavonskog MS Voka. Podršku su im dali brojni građani. U narančastom tonu prvim slavonskim MS Vokom velik broj Vinkovčanki i Vinkovčana dalo je potporu oboljelima od multiple skleroze. Pa zato što mi je drago što je MS Vok ove godine organiziran u Vinkovcima, pa da možemo podržati evo, sve oboljele od multiple skleroze. Dajem podršku prijateljici koja je oboljela od MS-a. Pa došla sam podržati prijateljicu koja ima boluje od multiple skleroze. Na Nacionalni dan multiple skleroze Vinkovci su dokazali i pokazali kako sluha za ljudske probleme drugih itekako imaju. Nakon što je djelovala po cijeloj Hrvatskoj, udruga MS Team osnovana u Vinkovcima, uz inicijativu Hrvatskog novinarskog društva Vukovarsko-srijemske županije te potporu udruge Bubamara, Vinkovcima je podarila prvi slavonski MS Walk. Sami neki postulati novinarstva nalažu da prije svega javnost informiramo, međutim, osim toga informiranja onoga osnovnoga, novinari moraju raditi na osvještavanju javnosti, evo pogotovo kad je riječ o skupinama ranjivim. Bubamarini članovi su osobe oboljele od multiple skleroze i naravno da ćemo podržati ovu hvale vrijednu akciju koja treba osvijestiti javnost. Iznimno sam zadovoljna. Moram priznati da organizacija u Zagrebu uvijek dovede oko 2000 oboljelih, a Vinkovčani su gotovo stigli tu brojku. Naravno da nas ovdje nema vjerojatno 2000 oboljelih, ali se uz podršku cijelog grada, ustanova, sportskih udruga, Vinkovci su stvarno u ovom trenutku stali uz osobe sa invaliditetom i moram priznati da sam iznimno ponosna. Glas grada na Bosutu igrama na sportskim terenima godinama već uspješno prenose brojni vinkovački sportaši, koji su i ovom prigodom pokazali da stoje uz grad čije boje brane. Naravno da se ko pravi sportaši odazivamo svakako na svakakve akcije, tako da nam je zadovoljstvo biti ovdje i pomoći i pred ljudima pokazati dobru volju. Pa između ostalo što je predsjednica udruženja oboljelih od MS-a, mama od dečki koji kod nas treniraju, to je bio jedan od razloga, a drugi od razloga što da podignemo ipak svijest neku o bolesti sa 1000 lica. Oboljelih od ove autoimune bolesti u Hrvatskoj sve je više, no ističu zdravstveni stručnjaci, razlog porasta je i uz napredovao način dijagnosticiranja bolesti u Hrvatskoj, koja se u današnje vrijeme mnogo ranije otkriva. Ipak, o svemu se premalo progovara. Da bi trebalo još i više, ljudima treba pomoć. Ako je bolest neizlječiva, onda im treba osigurati bar ono što mogu da odžive kako treba. Situacija kakva je što se tiče našeg zdravstva, to je ono što sam shvatio kroz njega, da je nažalost primjećeno da tek kada dobije ovako lošu situaciju u kojoj se on nalazi u kolicima, počinje se obraćati pažnju na te ljude. Multiple skleroza u Hrvatskoj upravo zbog toga predstavlja velik javno-zdravstveni problem. Ono što se ističe jest nužnost novih kriterija dodjele posebno skupih lijekova za oboljele osobe, kojih je u Hrvatskoj oko 6000. Mnogima od njih lijekovi su dostupni tek nakon što bolest uznapreduje. Ipak pomaci su vidljivi, a i ova akcija jedan je od njih. Da je danas situacija sigurno bolja nego što je to bilo ranije i da je ta dostupnost lijekova danas puno bolja i da je puno veći broj lijekova na raspolaganju oboljelima od multiple skleroze. Ono što je jako važno i u što treba uložiti uvijek napore i nikada nije dovoljno napora, a to je da svi oboljeli od multiple skleroze te lijekove dobiju na vrijeme. Htjeli smo poručiti dobro te pozornost koliko je oboljeli od multiple skleroze, kakav je život osoba sa invaliditetom i da nam ne diraju prava i da slušaju što govorimo.
Osim same šetnje, svi prisutni mogli su i odraditi trening uz pilates na otvorenom u okviru uspješno održane akcije. Kakvu organizatori u budućnosti svakako namjeravaju Vinkovcima priuštiti još jednom. Od 20. rujna do 26. listopada obilježavaju se Dani europske baštine. Riječ je o inicijativi pokrenutoj 1985. godine, koja putem kulturno-povijesnih vrijednosti kao zajedničkog kulturnog nasljeđa europskog kontinenta širi znanje i svijest kako o vlastitom kulturnom nasljeđu, tako i o vrijednostima drugih kultura. Republika Hrvatska ovoj se inicijativi priključila 1995. godine, a danas se Dani europske baštine obilježavaju u 34 hrvatska grada. Mjesta. Među njima je i Vukovar, u kojem su obilježavanje organizirali konzervatorski odjel i Gradski muzej Vukovar. Gradski muzej Vukovar, koji je kao dio dvorca Elc bio potpuno uništen u ratu, jedan je od simbola agresije na Hrvatsku, ali nakon obnove je jedno od najvećih kulturnih blaga Vukovara. Restauriran, obnovljen i opremljen, danas ponovno privlači brojne goste. Okuplja umjetnike, restauratore, konzervatore i ljubitelje umjetnosti, a dobitnik je i Europske nagrade Sileto za uključivanje lokalne zajednice u svoj rad. Dovoljni su to razlozi zašto je Vukovarski muzej tema obilježavanja Dana europske baštine u Vukovaru. Svake godine su određene teme obilježavanja Dana europske baštine. Ove godine je tema zajednica kao nositelj obnove kulturne baštine. U vezi s tim smo uspjeli lijepo povezati obnovu kulturne baštine u gradu Vukovaru, odnosno dvorca Elc. Obnova mramorne dvorane, metamorfoza dvorca Elc od 1750. godine i pedagoški rad u muzeju teme su na kojima je bio naglasak ovogodišnjeg obilježavanja Dana europske baštine u Vukovaru, u kojem je upravo zajednica svojim uključivanjem dala svoj veliki obol u oživljavanju kulturnog života Vukovara. Ovdje je izuzetno dobra suradnja, zajednica koje su uključene u sve manifestacije koje su se događale još od dolaska. Prva manifestacija bila je 27. svibnja 1998. godine, kada je zapravo tim datumom počinje obilježavanje povratka Gradskog muzeja Vukovar. Od tada do danas organizirane su i brojne druge manifestacije, programi i projekti u muzeju, koji je danas ponovno zaštitno kulturno lice grada, ali i Dana europske baštine u Vukovaru ove godine. Inače, ova inicijativa u Hrvatskoj se obilježava od 1995. godine, no započela je desetljeće ranije. Ideja obilježavanja Dana europske baštine stvorena je 1985. godine na sastanku ministara u Grenadi u Španjolskoj. Od tada do danas uz Vukovar Dani europske baštine obilježavaju se u još 32 hrvatska grada i mjesta. 11. godinu u okviru obilježavanja Dana općine Lovas i Miholjskih dana u Lovasu je upriličena izložba lokalnih tiskanih glasila. Svjesni činjenice sve većeg značaja elektronskih medija u današnjem društvu, u Lovasu su još jednom upozorili kako ipak u ruralnim krajevima tiskani mediji imaju veći značaj. U selima prevladava starije stanovništvo, lokalni tiskani mediji njima su prioritet. Rečeno je ovom prigodom, što pokazuje i zanimanje za Lovaski list, koji se tiska u 800 primjeraka. Ovogodišnja tema izložbe je kako uključiti lokalno stanovništvo u kreiranje lokalne politike. Osobno mislim da danas, kako bi rekao, kad se radi ovaj izbori, onda smo važni, a poslije izbora nismo važni. E sad tu mediji i lokalno stanovništvo trebaju nekako naći da se neka obostrana komunikacija bude, ne da bude samo sa jedne strane, mi dobijemo informacije, svi građani dobiju informaciju preko ovoga ili bilo tiskanog ili elektroničkog medija, ali bi bilo dobro da se na neki način vrati ta informacija od lokalnog stanovništva, od građana, da oni na neki način participiraju 4 godine u lokalnoj vlasti, ne samo kada bude to kad su izbori. I na samom kraju dnevnika tužna vijest o tomu da je danas točno u podne na Vinkovačkom gradskom groblju na posljednji počinak ispraćen Daniel Primorac, svojevrsna ikona Vinkovaca.
Gradska legenda je uvijek dežurni čuvar grada. Danijelovo beživotno tijelo pronađeno je u ranim jutarnjim satima nedjelje u Bosutu u središtu grada. Napustio nas je u 40. godini života. Gotovo da i ne postoji Vinkovčanin koji ga ne zna, nemoguće je bilo proći pokraj njega, a da vas ne pozdravi sa svojom legendarnom rečenicom na vrati ponekad. Danijel je skupljao boce po gradu i to zato da bi si, kako je govorio, ispunio želju da ode u New York. U New York nije otišao, ostaje nada da je otišao na neko još bolje mjesto. Dnevnik je gotov, ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.